2020. smo počeli zaista dobro sa drugom dodjelom nagrade Rock Off i krenuli smo u istom ritmu i nažalost dogodila se ta prokleta korona i morali smo malo izmijeniti planove, ali ne previše. Razmišljali smo o svakakvim opcijama, šta napraviti, kako napraviti. Napravit ćemo najjednostavnije i najbolje što se moguće može u trenutno napraviti. Dodjele nagrade kao takve neće biti u prijašnjem obliku, ali će biti. Nagrada će se održati, dodijeliti, uskoro kreću nominacije, pratite nas i naravno glasite. Rock and Off nagrada će se ove godine naravno držati iz prostog razloga što je 60 novinara koji su uključeni u dodjelu nagrada, 10 kategorija, ne samo da su pratili domaću produkciju i ono što se događalo ove godine, nego su i glazbenici imali jako dobrih izdanja koje apsolutno vrijedi zapamtiti. Zašto? Zato što krizna razdoblja često znaju iznjediti neke od najboljih projekata koji se događaju u umjetnosti, pa se to dogodilo i ove godine. Tako da ne samo zbog te neke suživota novinarske i glazbene struke, nego jednostavno zbog toga što se u svijetu skoro sve manifestacije koje su se događale su bile odrađene online do evo prošli tjedan Rock and Roll Hall of Fame u Americi, prije toga Emmy nagrada koje su puno starije od nas, prema tome uopće ne treba sumnjati da će ovaj Rock and Roll biti dobar i da ćemo da će tih 60 ljudi koji više od njih od 60 koji glasaju zapravo uspjeti naći najbolje što se ove godine događalo kod nas, to će sve zajedno biti jedan boost i poticaj ljudima koji su radili, snimali, stvarali i to ove godine dijelili drugačijim kanalima, znači internetom. Kao što je Krešo, direktor nagrade, već rekao, Rock Off nezavisne novinarske glazbene nagrade će biti i ove godine. Zbog epidemiološke situacije kakva je, razmatramo isključivo dva scenarija, dakle neće ga biti u onoj varijanti kako smo do sad navikli. Prvi scenarij uključuje nešto manji broj publike, drugi scenarij uključuje će to biti samo zapravo neki streaming show. Ali u svakom slučaju glazbeni će nastupiti uživo, što ja mislim najbitnije u ovo vrijeme. Što se tiče datuma, on će biti okvirno oko kraja siječnja i to ćemo naravno prilagoditi situaciji koja će biti u siječnju, pa ćemo o tome moći detaljnije naknadno reći. Pozdrav svima, evo nas u trećoj godini suradnje Iskona i Rock Offa, nije 7. godina braka, ali ova godina je bila definitivno izazova i još uvijek smo skupi, još uvijek smo zajedno, živi i zdravi. A u nedostatku ovih live događanja kroz 2020. godinu fokusirali smo se na radove naših polaznika Rock and Off Akademije i ilustracije Vedrana Klemensa i kroz priče o prošlogodišnjim Rock Off pobjednicima malo začinili tu 2020. tu našu treću godinu suradnje, a za 2021. imamo sjajne planove, zajednički smo osmislili puno toga. Ako uspijemo i nadamo se sve to realizirati live, ali imamo spremnu i digitalnu backup verziju. Kao internet kompanija, na sreću, nismo bili toliko pogođeni koronom. Kao što je to bila glazbena industrija, pa želimo i dalje kao partneri definitivno sudjelovati u našem zajedničkom projektu. Show must go on i zato izbor najboljih ostvarenja u 2020. godini neka službeno i počne. Iskon je spreman za onu treću dodjelu nagrade u kategoriji izbor publike na Rock Off događanju koje se nadamo da će biti live. 2021. budi dobro prema. Pozdrav svima. Rock and Off i ove godine ide i dalje, ali kako je korona, odnosno pandemija, mnogo toga promijenila, tako smo bili prisiljeni i u samoj nagradi izmijeniti neke stvari. Prvenstveno što se tiče albuma godine, malo smo rastegnuli taj rok, jer dosta albuma nije izašlo na vrijeme, neki su se zapravo i snimali možda i kroz tu karantenu ili netom nakon nje, tako da rok za prijavu albuma godine traje ne klasično do 30. studenog, nego do 10. prosinca kako bi dali šansu onima koji eto su bili prisiljeni pomaknuti izdavanje albuma da ipak uđu u konkurenciju, da time malo ojačamo konkurenciju ove dosta problematične godine. Naravno zbog toga će iduća godina izborna biti nešto kraća, ali bitno je da u ovoj dakle prezentiramo sve ono što se ipak uspjelo snimiti i objaviti za vrijeme karantene, prije karantene i nakon karantene.
Jednako tako, zbog pandemije korone, regularnih koncerata je bilo do one prve proljetne karantene. Nešto je bilo naravno koncerata i tijekom ljeta kad se moglo više svirati na otvorenom, ali ne samo izvođači koji su zaista oštećeni ovom pandemijom, nego i publika koja ih nije mogla aktivno pratiti na koncertima, doveli su do toga da smo se priklonili soluciji da i internet koncerti, dakle oni koncerti koji su išli samo online ili u nekoj kombinaciji live-a i online-a, da i oni i takvi koncerti uđu u obzir za nagradu koncert godine Rock and Dove.